Danas su nekako svi ljudi, puna su im usta. Ili ne moraju biti ni puna usta, nego svi su... Nema nekoga ko ne govori o duhovnosti, ili se ne bavi s time, ili ide u crkvu, ili praktički svi nekako znaju da Bog postoji. Svi na neki način osjećaju da smisao života nije u ovome. I tako generalno kad razgovaraš s ljudima, iako se o tome puno ne priča, riječ duhovnost, Bog, ljubav, nije baš prisutna u svakodnevnom razgovoru. Tako je bilo i meni isto. Meni je bilo glupo nekad reći riječ Bog ili riječ ljubav, riječ duhovnost. Nekako se osjeća, bilo čudno ti to nešto nekako bilo kazati. Nikad prije nisam kužio zašto je to, dok nije došla Alatra i objasnila točno kako to funkcionira. Sitnice uvijek pričaju o Isusu, kako je on, iako je govorio istinu, iako je bio Božji sin, poslan od njega, avatar, bodhisattva, ima raznih imena, nebitno. Kako to da je on ima samo 12 učenika, i to od tih 12 nisu svi bili baš ni iskreni učenici, jel? Kako to da ljudi nisu prepoznali ko je on, šta on govori i tako dalje. Iako se danas svi kledu Isusa, svi se kledu da je on taj, svi i tako dalje. Pitanje je da se danas pojavi koliko bi ljudi ga opet prepoznali, koliko bi učenika ima, koliko bi ljudi shvatilo šta on govori. Vjerovatno puno više zbog interneta, YouTube-a, ako bi se pojavljiva tu na tim prostorima. A tada, na tom mjestu u Palestini gdje je bio Isus, ne znam koliko je ljudi tada živjelo tu, nebitno je. Ali u svakom slučaju bilo bi više ljudi. Ali generalno, u postotku ih ne bi bilo više. Dakle, postotak je nekako uvijek isti. Kako to da ljudi ne mogu prepoznati duhovno biće, od čovjeka koji sijava ljubavlju, koji sijavlja istinom? Pa zapravo je odgovor vrlo jednostavan. Svijest ne može prepoznati duhovnog čovjeka. Zašto? Isto kao što je lik iz igrice na kompjuteru ne zna šta je stvarni svijet. Tako isto je svijest koja je ograničena na materijalno postojanje. Jednostavno ne može shvatiti ništa, apsolutno ništa u vezi duhovnog. I ako gledaš isključivo kroz svijest, isključivo kroz nju, onda nećeš nikad prepoznati takvog čovjeka, sve da ti dođe ispred nas. Evo, upravo zaboravljam što sam htio reći dalje. Ko da mi svijest nekako ne da. Da govorim. Ali dobro. Dakle, poanta je u tome da ne postoji nikakvi vanjski obilježja. Ne postoji ništa, apsolutno ništa po čemu taj čovjek može biti prepoznat. Dakle, ni boja očiju, ni brada, ni brkovi, ni hrana koju jede, ni roba koju nosi, apsolutno ništa. Dakle, ako tražiš duhovnog čovjeka ili čovjeka koji govori istinu, jedini način na koji možeš prepoznati je taj da promatraš iz osobnosti, to jest iz, neki kažu iz srca, iako srce je organ, pa to ne spada u to, ali iz duše recimo. I nešto ti tu zaiskri, neki osjećaj koji ti prepoznaš istinu, znanje, prepoznaš to nešto. I ja nekako uvijek kažem za sebe da sam sretan, zato jer sam to prepoznao u Igoru Mihajloviću,
Danilovu. To je čovjek u pravom smislu te riječi, živ, koji je povezan sa duhovnim i došao je ovdje da nam govori istinu, da nam priča o ljubavi. Isto kao što je Isus došao prije 2000 godina, sa možda nekim malo drugačijim zadatkom, ciljem, svrhom, tako isto on došao i on ovdje sa nekim drugačijim malo zadatkom. Ali poanta, ishodište je jedno te isto. A onda možete na kraju i vidjeti nekako kako i taj čovjek, bez obzira što govori istinu i što se jednostavno se ne sviđa mnogima i mnogi ga ne prepoznaju i nije ni čudno, jel, jednostavno je to tako. U svijetu u kojem vlada šeitan, Ariman, u kojem vlada svijest, nemoguće je da takav čovjek bude prepoznat. Mislim, moguće je, a to ovisi o svakom čovjeku individualno, ali broj tih individualnih koji uspijevaju ipak vidjeti nešto nije baš nešto veliki. I tako se kroz povijest uvijek događalo. Generalno se kaže da se ljudi ne mijenjaju, da stvari ostaju kakve jesu i to iz razloga što taj sistem ili društvo u kojem živimo nam to ne dozvoljava, ne omogućava i tako dalje. Iako opet i ta riječ je kriva, ne dozvoljava, ne može tebi niko ništa ne dozvoliti. Ali može ti možda onemogućiti nešto, ali ti si taj koji stvari čini mogućim. E sad, nekako ja se promatram dok ovo govorim. Jesam li ja sretan što sam ja to nešto shvatio? Je li se javlja u meni ego, koliko sam ja pametan? Za razliku od nekih drugih, je li se javlja neki ponos? I to su sve neke igrice svijesti koje ti ona nudi, da kaže vidiš kakav si ti, ti si uspio, a drugi nisu. I ako je to nekad i postojalo i nekad sam se veliča jer neke stvari vidim koje drugi ljudi ne vide, a nisam shvatio zašto to radim, bez obzira koliko ipak na kraju krajeva znao i koliko bio blizu istini ili koliko bio u istini i tako dalje, uvijek to iskušenje postoji i niko od njega ne može pobjeći. I to je pažnja i borba, glupo je možda reći borba, ali moraš biti na čeki ono, svaki dan koji te nekako malo odnese. Ali te više nikad ne može odniti toliko daleko da se ne možeš vratiti nazad. I to je fenomenalna pozicija, prekrasna pozicija. Ja bi bio isto tako još sretniji nego sam sad. Kad bi puno više ljudi to nekako shvatilo. Ali naravno, da bi to ušlo u stanicu, mora proći tu barijeru svijesti. A šta je to svijesti, kako ona radi, možete pročitati puno toga. A i ja ću nastaviti dalje govoriti o tome.